Općina Visoko posljednjih godina ulaže značajna sredstva u očuvanje kulturnih dobra. U kapelici Svete Marije Magdalene u Viničnom u tijeku je obnova oltara uznesenja Marijina, koja je započela 2017. godine. Ove godine je odobreno i isplaćeno od Ministarstva kulture 30.000 kuna za završetak radova na obnovi oltara. I također ove godine imamo isplaćeno 35.000 kuna za snimku postojećeg stanja ove kapelice. Znači, to je temelj za sve buduće radove koje će se raditi na obnovi ove kapelice. Za sljedeću godinu smo prijavili sanaciju kamenog poda u kapelici i procijenjena vrijednost radova je 200.000 kuna. Nadamo se da će biti realizirano. U kapelici se nekoliko puta na godinu održavaju misna slavlja, a da bi se očuvala, prvotno je najvažnije obnoviti kameni pod. Potrebno će biti izvršiti i dreniranje oko temelja kapelice zbog vlage, a daljnji radovi, znači, na obnovi od krovišta, zvonika i tako dalje. Do sad je u restauracijske radove na oltaru uloženo 135.000 kuna.